Josip Juratović prvi je jedini Hrvat u njemačkom parlamentu Bundestagu i jedan je od najpoznatijih sindikalnih aktivista u Južnoj Njemačkoj. U Njemačku se preselio 1974. godine. Pokrenuo je mirovnu inicijativu Novi most kako bi pomirio narode ratom zahvaćenog Zapadnog Balkana i pronašao zajedničku perspektivu za sve zemlje u regiji. Iznio je niz prijedloga za mirno rješavanje sukoba na tlu bivše Jugoslavije. Zalagao se za Hrvatsku na njezinom putu u Europsku uniju i veliki je zagovornik otvaranja tržišta radne snage hrvatskim radnicima. Medalja grada Koprivnice dodjeljuje se Josipu Juratoviću za sveukupni doprinos i promociju grada Koprivnice i Republike Hrvatske u Republici Njemačkoj i Europskoj uniji.